Dobro jutro ljudi, mnogi ste nas pitali hoćete li i danas trenirati. Naravno da hoćemo, treniramo svaki dan i jednostavno tako se moramo ponašati kao profesionalci ako želimo napraviti velike stvari u sportu, u životu. Sad ću iskoristiti ovu priliku da vam ispričam jednu priču, a to je jedna motivacijska priča koja je i mene vodila dugo godina kroz moju trenersku karijeru, a ta priča je kad su pitali Michaela Schumachera kako ste 7 ili 8 puta, nemojte me točno držati za riječ, osvojili naslov prvaka u Formuli 1, rekao je, pa znate kako, vrlo jednostavno. Pa kažu oni, pa kako jednostavno, nije to lako napraviti, 7 puta ili 8 puta biti prvak za redom. Pa kaže, znate kako, tamo gdje su svi kočili, ja sam tamo dodavao gasa. Zapamtite ove riječi i tako se ponašajte.